Večeras je u Palahu organiziran koncert zbog kampanje Zelena čistka. Ovo je zapravo i samo jedan od načina na koji želimo promovirati kampanju i pozvati ljude da nam se pridruže 24. na čišćenju divljih odlagališta diljem Hrvatske. Zelena čistka je kampanja koja se provodi u cijeloj Hrvatskoj. Udruga Žmergo iz Opatije je koordinator cjelokupne kampanje. To je dio jednog globalnog pokreta Let's Do It koji se provodi u cijelom svijetu, u kojoj je uključeno 96 zemalja i preko 7 miliona volontera. I cilj je u jedan dan očistiti čim više divljih odlagališta. Prošle godine je bilo tu uključeno 161 grad i općina. Izvukli smo preko 3000 tona otpada i bilo je preko 42 tisuće volontera koji su se uključili. Dođite svi 24. Zabavite se s nama i očistimo čim više divljih odlagališta.